Hvala Đurđici Ivković i Renati Jelušić, a ja ću sada predstaviti našu prvu izlagačicu, Martinu Tomić-Latinac. Ona je socijalna pedagoginja, majka 2 djece. Za UNICEF radi već 11 godina, a posljednjih 7 kao voditeljica programa za zaštitu djece u području prevencije nasilja, pravosuđa, kriznih situacija. U Hrvatskoj je koordinirala UNICEF-ov odgovor tijekom izbjegličke i migrantske krize te uspostavila Centar za majke i bebe i program podrške dojenju u tranzitno prihvatnim centrima. Upravo se vratila iz Grčke gdje je pomogla uspostavu sličnih usluga i mobilnih timova za podršku najranjivijih skupina djece, dojenčadi i najmlađoj djeci te djeci bez pratnje i djeci razdvojenoj od svojih obitelji. Martina Tomić-Latinac održat će izlaganje na temu ključne intervencije u zaštiti zdravlja dojenčadi i najmlađe djece u kriznim situacijama. Izvolite, Martina. Dobar dan svima, dobrodošli još jednom. Trenutak da još pokrenemo. Super. Jako mi je drago da imam priliku s vama biti danas. Hvala puno Rodi na pozivu. Ja ću ukratko pokušati sažeti koje su to zapravo ključne intervencije koje bi trebale postojati bez obzira o kojoj kriznoj situaciji govorimo. Da li govorimo o aktualnoj izbjegličkoj migrantskoj krizi, da li govorimo o potresu, poplavama ili bilo nekoj drugoj katastrofi koja nas uvijek može pogoditi. Prvo bih vas pitala, što vam prvo padne na pamet kad netko spomene kriznu situaciju ili humanitarnu katastrofu? Bez obzira da li pomislili na katastrofu, na patnju, na razaranje, nerijetko ćemo pomisliti da je to nešto što se događa negdje drugdje, negdje daleko, nekome drugome. Možda ćete se prisjetiti poplava u Pakistanu, nedavnog potresa u Ekvadoru, požara u Australiji ili uragana u SAD-u, ali obično o tome čitamo u vijestima i mislimo da se događaju negdje daleko od nas ili možda ipak ne. Jer ćemo se prisjetiti poplava u Slavoniji koje smo imali prije 2 godine i gdje se još uvijek osjećaju posljedice u Gunji ili nedavne još uvijek aktualne izbjegličke krize koja pogađa Europu. Samo u 2015. godini UNICEF je djelovao u više od 310 kriznih situacija humanitarnih katastrofa diljem svijeta. Od toga je čak 15 bilo u našoj regiji, onako kako je UNICEF nas podijelio, a to je u Istočnoj Europi i bližim zemljama Centralne Azije. Svake godine u svijetu umire skoro 6 milijuna djece godišnje prije svog 5. rođendana, što je skoro 495.000 djece mjesečno ili 114.000 djece tjedno ili 16.000 djece svaki dan. To znači dok ja izgovaram ove rečenice, upravo je umrlo 1 dijete, još 1 dijete, još 1 dijete i još 1 dijete. Ranjivost djece mlađe od 5 godina posebno je izražena u kriznim situacijama, kada smrtnost djece može varirati čak između 12 do 53%. Izvan neonatalnog perioda dijareja, proljev i upale pluća su zapravo vodeći uzroci smrtnosti među djecom, a skoro 70% svih smrti će se dogoditi u prvoj godini života djeteta, a 37% u prva 4 tjedna života djeteta. To su loše vijesti, a možda neke malo bolje, vedrije vijesti, a to je kako mi možemo utjecati da smanjimo smrtnost djece. I uz one klasične medicinske intervencije kao što su cjepivo, kao što su liječenje antibioticima, zapravo promocija dojenja ima jedan od najsnažnijih, najveći zapravo utjecaj na smanjenje smrtnosti djece, posebno zbog svog snažnog utjecaja na posljedice dijareje i upale pluća kod najmanje djece. Time je zapravo dojenje, odnosno promocija i podrška dojenju, najjeftinija i najučinkovitija strategija zapravo u prevenciji bolesti i smrti kod dojenčadi i najmlađe djece u svijetu.
Djeca koja nisu dojena su u značajno većem riziku i što su mlađa, to su zapravo ranjivija. Tako dijete koje je mlađe od 2 mjeseca, kao što vidite na ovom grafikonu, ima čak 6 puta veći rizik da umre od djeteta koje je dojeno. Taj rizik se nešto smanjuje sa dobi djeteta, no međutim i dalje u dobi između 6 i 9 mjeseci je i dalje dvostruko veći za razliku od dojenog djeteta. Koliko dojenje važno, možemo zapravo vidjeti iz ovog sljedećeg grafikona, gdje se može vidjeti koji je zapravo rizik da dijete umre ukoliko je obolilo od dijareje ili upale pluća, za razliku od djeteta koje nije dojeno, odnosno djece koja su dojena. Plavi stupci pokazuju rizik od smrtnosti u slučaju obolijevanja od proljeva ili upale pluća ukoliko je dijete dojno, a kao što vidite ako dijete nije dojno, taj rizik raste između čak 10 i do 15 puta. UNICEF u kriznim situacijama djeluje na temelju naših ključnih obaveza za djecu u kriznim situacijama. Ključne obaveze zapravo su naš temelj svih naših djelovanja i poseban fokus stavljamo na zdravlje, počevši od trudnoće, još dok je dijete u utrobi majke, pa sve do adolescencije, djelujući kroz ovih 7 područja, a to su zdravlje, HIV i AIDS, prehrana, voda, higijena i sanitacija, obrazovanje, zaštita djece od nasilja, zlostavljanja i izrabljivanja te socijalno uključivanje. Kad se dogodi kriza, svaka organizacija, svaka ustanova, svaka država bi trebala implementirati svoj krizni plan. Naravno, ako ga imamo, to podrazumijeva da ga imamo, pitanje je da li ga imamo. Kažu da je dobra priprema pola obavljenog posla, pa onda i kad govorimo o kriznim situacijama zapravo postavlja se pitanje da se sutra dogodi potres u Hrvatskoj ili poplave ponovo u nekom predjelu, da li bi Hrvatska bila spremna? Da li znamo što nam je činiti? Svima nama. I nama UNICEF-u, koji zapravo imamo bogato znanje djelujući širom svijeta u kriznim situacijama, ali i redovitom sustavu u Hrvatskoj. U kriznoj situaciji posebno su bitna prva 72 sata, koja će zapravo odrediti što ćemo raditi u sljedećih 8 tjedana. Koje su to nužne intervencije koje moramo poduzeti da bi se odmah pomoglo najranjivijim skupinama djece, posebno dojenčadi i najmlađoj djeci. U kriznim situacijama se obično dogodi da dođe puno, ne odmah, ali nakon nekoliko dana ili tjedana, se okupi jako puno raznih dionika. Stigne veliki broj različitih drugih organizacija, pa tako se to dogodilo i u Hrvatskoj kad je krenula izbjeglička kriza. Pa smo imali Liječnike bez granice, liječnike svijeta, Magnus, Save the Children, UNICEF, razne vladine udruge i tako dalje. I u tom kaosu zapravo od izuzetne važnosti koordinacija kroz radne skupine, kroz tematske radne skupine, posebno posvećene zdravlju i prehrani dojenčadi i najmlađe djece. I ta koordinacija bi zapravo trebala uključivati sve one dionike koji zapravo igraju i imaju neku ključnu ulogu u tim područjima. Koordinacija ujedno, iako se ovako čini jako jednostavno, zapravo najčešće veliki izazov i uvijek nekako svaki put govorimo u kriznoj situaciji da koordinacija nije dovoljno dobra i da je to nešto na čemu bismo mogli još poraditi. U kriznim situacijama postoje vrlo jasni, razrađeni međunarodni standardi koji nam zapravo govore kako radimo i što radimo. Pa ovdje predstavljam zapravo Sphere Project koji je iniciran bio od strane Crvenog križa i nevladinih udruga diljem svijeta sa ciljem da se unaprijedi kvaliteta usluga i pomoći za ljude koji dolaze sa pogođenih humanitarnih ljude koji su pogođeni humanitarnim katastrofama i kriznim situacijama, kao da se zapravo unaprijedi i poboljša odgovornost koju pojedine države, humanitarne organizacije, različiti dionici imaju prema tim istim ljudima, odnosno djeci i dojenčadi. U Sfiru također postoji jedno značajno poglavlje koje se odnosi isključivo zapravo na zdravlje i na zaštitu dojenčadi i najmanje djece, te prehranu dojenčadi i najmanje djece.
Također, postoje operativne smjernice za prehranu dojenčadi i najmlađe djece, koje zapravo kroz svoj sadržaj podržavaju implementaciju međunarodnog koda za reklamiranje mliječnih nadomjestaka i daju vrlo jasne i pregledne upute svakome tko je na bilo koji način uključen u odgovaranje na krizu i odgovaranje na potrebu dojenčadi i najmlađe djece, bilo gdje u svijetu. U svakoj krizi postoji rizik od suboptimalnih praksi kad je riječ o hranjenju dojenčadi najmlađe djece i taj stupanj rizika ovisi o naravno stanju uhranjenosti djece prije krize, dostupnosti pitke vode, uvjetima sanacije, stopi dojenja, ali i dostupnosti sigurne hrane za onu najmlađu i najranjiviju djecu. Međutim, iako ovi standardi postoje, nekako nisu dovoljno rašireni i zapravo čak smo i mi u Hrvatskoj kada je krenula izbjeglička kriza svjedočili da zapravo one ključne organizacije koje bi zapravo trebale pomoći dojenčadi i najmlađe djeci čine nekad svojim postupcima više štete nego koristi, pa smo između ostalog tako svjedočili širokoj i netargetiranoj distribuciji mliječnih nadomjestaka, na primjer u kampu, distribuciji vruće vode bez zapravo osiguravanja uvjeta za sigurnu prehranu djece, a u podršci dojenja i da ne govorim. Kad bi morala negdje sumirati koje su to ključne intervencije u području zdravlja i prehrani dojenčadi i najmlađe djece, nabrojala bih ove. Od izuzetne važnosti da se napravi brza procjena stanja, znači unutar 48 do 72 sata da znamo koje su to potrebe, o kojem broju djece uopće govorimo, koji broj djece nije dojen, zahtijeva nekakvu supplementing feeding, nadohranu, pardon. Na temelju toga napraviti vrlo jasan opskrbni plan, osigurati da je djeci, posebno majkama i trudnicama, dostupna osnovna zdravstvena skrb, da su dostupni osnovni lijekovi, što u ovom slučaju ove izbjegličke krize nije bio problem, ali možemo zamisliti neku drugu krizu, recimo da se dogodi neki veliki potres, da li bi doista ljudima bili dostupni antibiotici, lijekovi protiv crijenih parazita, vitamina, željezo, folna kiselina, PEP kitovi, ne znam da li znate šta su PEP kitovi, to je zapravo postprofilaksa, lijekovi koji se daju osobi u slučaju da je doživjela silovanje kako bi se zapravo spriječio prijenos spolno prenosivih bolesti i trudnoća i neke druge neželjene posljedice. Da li je dostupna pitka voda? Također, jedna od ono vrlo širokih intervencija koje su zapravo dokazano višestruko učinkovite i spašavaju živote su cjepivo. U nekim državama je imunizacijski program potpunosti prekinut već godinama, kao što je recimo Sirija, a u nekim državama zapravo unatoč brojnim nastojanjima i programima još uvijek zapravo bilježimo slučajeve dječje paralize i ona u potpunosti nije eliminirana. Još uvijek imamo zemlje u kojima se bilježe slučajevi u Pakistanu i Afganistanu. Osim ova dva osnovna cjepiva postavlja se pitanje dostupnosti onda i proširenog imunizacijskog programa, posebno s obzirom na uvjete u kojima neke te obitelji i majke žive ili rađaju svoju djecu. Dostupnost nekakvih osnovnih artikala koji se ne odnose na hranu, ali recimo u slučaju poplava ili u zemljama koje su pogođene tajfunom, mreže protiv komaraca, termofolije u slučaju, ukoliko govorimo o nekakvim hladnim vremenskim uvjetima, primjerena odjeća, deke, higijenske potrepštine itd. Od izuzetne je važnosti program pomoći, odnosno prehrane i podrške dojenčadi najmlađoj djeci. Koristi se često akronim IYCF, odnosno Infant and Young Children Feeding in Emergency. I onda prema procjeni u slučaju da govorimo o pothranjenoj djeci, zapravo i dostupna terapeutska nadomjesna hrana za isto takvu djecu, te naravno praćenje i nadzor uhranjenosti djece. UNICEF već ima jako razvijene programe u Jordanu, Jemenu, nekim državama Bliskog istoka gdje je zapravo velik broj recimo trenutačno izbjeglica iz Sirije, Iraka i Afganistana, gdje zapravo uvjeti u kampusu nezadovoljavajući da zapravo dovode do pothranjenosti djece.
U slučaju pothranjenosti djece od izuzetne važnosti zapravo uspostaviti sistem praćenja nutritivnog statusa, odnosno uhranjenosti djece. UNICEF u zemljama koje su pogođene krizama sustavno provodi mjerenja djece kroz mjerenje nadletnice, visine, težine, te pruža tehničku podršku vladama u tretmanu te pohranjenosti. U tom smislu možda čisto bi vam bilo interesantno spomenut ću 2 proizvoda koja se vrlo često koriste u tretmanu pothranjenosti. To su Plumpynut, kada govorimo o ozbiljno pothranjenoj djeci, ili Plumpy Sup, kada govorimo o djeci koja nisu pothranjena, ali zbog uvjeta u kojima žive, može se sumnjati da zapravo, možemo govoriti možda o nekakvoj umjerenoj pothranjenosti, odnosno da njihov status što se tiče nekakvih mikronutricijenata i tako dalje nije zadovoljavajući, te je potrebno dodatno ojačati njihov dnevni unos kalorija. Plumpy Sup smo inače i mi distribuirali tijekom ove izbjegličke krize u Hrvatskoj. Naime, djeca nisu dobivala nikakav zaseban paket prehrane na početku, nego su dobivala sve što su dobivala i odrasli ljudi. A lunch paket za djecu se sastoja od konzerve tune, da li može jesti sardinu iz konzerve i dvopek. Tako da, neka od te djece su provela na putovanju mjesec ili 2 mjeseca i zapravo već duži period nisu imali pristup kvalitetnoj i optimalnoj hrani za njihov razvoj. U kriznim situacijama od posebne važnosti zapravo podrška prehrani dojenčadi i najmlađe djece u kriznim situacijama. Ovdje možete vidjeti, ovo je prva slika iz Nepala, kada je zapravo jedan broj djece ostao bez roditelja, čak i ako su bila dojna, to su bili uvjeti kada se zapravo, naravno u situacijama krize, vrlo brzo dođu i proizvođači mliječnih nadomjestaka i ovo su uvjeti u kojima su zapravo djeca bila hranjena, kao što vidite prekriveni su muhama i naravno da zapravo rizik od bolesti je izuzetno velik. S druge strane, dojenje je uvijek sigurno, besplatno, uvijek je dostupno, uvijek je optimalno i zapravo savršeno odgovara potrebama djeteta. I od izuzetne važnosti u kriznim situacijama osigurati podršku zapravo sigurnoj, primjerenoj, optimalnoj prehrani dojenčadi i male djece. A ako imamo nedojenu djecu, onda ih je isto tako važno pravovremeno identificirati te pružiti im zaštitu, odnosno minimalizirati rizike koji su povezani sa prehranom mliječnom formulom, odnosno zamjenskim mlijekom. U svemu tome ne smijemo zaboraviti na dobrobit majki, njihovu nutritivnu, mentalnu i fizičku dobrobit, koja je zapravo ključna i za dobrobit onda djeteta. Kada bi morali sumirati koje su to neke ključne intervencije u podršci dojenju i prehrani najmlađe djeci, to bi se odnosilo na prioritiziranje žene i djece kad god su u nekakvim redovima, čekajući hranu, čekajući prijevoz, čekajući nekakvu uslugu i tako dalje. Njihovu pravovremenu registraciju, zapravo da uopće imamo podatke o tome o kojem broju govorimo, osigurati im dostupnu osnovnu podršku od zdravstvene skrbi, osigurati nekakva sigurna mjesta za majku i bebe. To mogu funkcionirati kao mjesta za dojenje, ali i kao neka mjesta gdje zapravo one mogu dobiti nekakvu još dodatnu podršku koja im je potrebna. Pobrinuti se oko nutritivnih potreba majke od izuzetne važnosti, iako ću nešto kasnije malo govoriti o mitovima koji su povezani sa nutritivnim stanjem majke i da li ona može onda dojiti, ali svejedno važno je imati na umu da majke koje doje dojilje, odnosno majke koje su buduće majke trudnice, zahtijevaju ipak dodatnu podršku i skrb. Od izuzetne važnosti osigurati konzistentnost u porukama, posebno kada govorimo o ovoj vrlo specifičnoj krizi, kada smo imali populaciju koja je zapravo bila u pokretu, koja je prelazila granice nekoliko država i gdje zapravo je postojao veliki rizik da zapravo majka dobije jednu poruku i jednu podršku u Grčkoj, u Makedoniji nešto drugo, u Srbiji nešto treće, u Hrvatskoj nešto četvrto. Na primjer, u Grčkoj, ovo je sad stvaran slučaj koji ću vam ispričati, majka je rodila u Turskoj dijete, bila je RH pozitivna, poslije poroda utvrđeno je i liječnik je savjetovao zbog RH pozitivnosti da zapravo ne može dojiti dijete i onda je ona prestala dojiti. U Grčkoj su joj dali
mlijeko u prahu, zamjensko adaptirano mlijeko u prahu. U Makedoniji su uvjeravali da samo treba to sve odbaciti, samo početi ponovo dojiti, samo dojiti, iako je zapravo dijete već 10-ak dana bilo na adaptiranom mlijeku i vi koji ste stručnjaci znate da je potrebno određeni period da se uspostavi ponuda i potražnja. Tako da je dijete došlo u prilično lošem stanju u Srbiju. Kad smo mi u Hrvatskoj, ne znam što se dogodilo točno u Srbiji, gledam kolegicu Jelenu Zajganović, ali kad je došlo u Hrvatskoj, jedanput mi više nismo sad spominjali mliječnu formulu u prahu, nego smo imali takozvani ready to use formulu, što je opet bila novina za dijete i za majku, promovirali cup feeding, prije toga je bila bočica i naprosto to dovodi do majke do jedne takve konfuzije da zapravo kad već jednom dođe u Hrvatsku da zapravo više ne želi slušati i zapravo postaje defanzivna, odnosno naprosto nije više prijemčljiva čak ni na one dobre savjete i podršku koju dobiva. Od izuzetne važnosti osigurati dostupnu stručnu savjetodavnu podršku dojenju. Lijepo je Renata na početku rekla da je zapravo dojenje nekad izazov u sasvim mirnim uvjetima. Mi koji smo majke, koji smo možda imali poteškoća prilikom uspostavljanja dojenja, vrlo znamo i možemo se prisjetiti kako nam je to bilo stresno i koliko nam je ta bila podrška bila značajna. A onda možemo zamisliti u pokretu i kada smo zapravo okruženi jednom neizvjesnošću, koliki je tek onda izazov zapravo uspostaviti i uspješno dojiti. Jedan od načina kako možemo, već sam spomenula, je zapravo osiguranje nekakvih sigurnih mjesta. Ovo je samo primjer šatora za majke i bebe u Haitiju nakon potresa, ali ove vrste intervencije je zapravo poznata diljem svijeta, da se zapravo uspostavi neko mjesto gdje onda majke i najmlađa djeca zapravo mogu dobiti adekvatnu podršku. Ovo je nešto što vjerujem da svi znate i da ne moram posebno govoriti i naglašavati koliko je od posebne važnosti rano uspostaviti dojenje unutar već prvog sata djetetovog života i nastaviti isključivo dojiti na zahtjev dok god to dijete želi. Odnosno isključivo dojiti prvih 6 mjeseci, a onda preporuča se do 2 godine i duže ukoliko to dijete i majka žele. U prvih 6 mjeseci dijete apsolutno ne treba ništa, niti vodu, niti čaj, bez obzira da li vani bilo plus 38 ili minus 12 stupnjeva. A nakon 6 mjeseci je potrebno postepeno djetetu uvoditi dohranu da bi se zadovoljile njegove nutritivne potrebe. Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF preporučuju dojenje do 2. godine djetetovog života, pa i duže, dokle god to majka i dijete žele. Nažalost, često, čak i od zdravstvenih stručnjaka, često čujemo da se propituje nutritivna vrijednost dojenja nakon 12 mjeseci, nakon 24 mjeseca, da li majčino mlijeko, da li uopće ima nekakvu važnost i nutritivnu vrijednost za dijete, no međutim provedene istraživanja i studije pokazuju da itekako ima. Na primjer u Keniji dojenje nakon 2. godine djetetovog života će i dalje predstavljati skoro 30% ukupnog dnevnog kalorijskog unosa koje dijete dobiva. Ali ne govorimo samo o Africi ili o nekim nerazvijenim zemljama, nego i u Hrvatskoj. Ukoliko majka doji nakon 2. godine života i dalje će kroz majčino mlijeko dijete zadovoljiti, na primjer, 60% svoje dnevne potrebe unosa za vitaminom C, 75% potrebnog dnevnog unosa za vitaminom A, skoro 90% potrebnog dnevnog unosa vitamina B12 i tako dalje, da sad ne navodim detaljno sve podatke. Zamolila bih vas da se sada vi pokušate staviti u cipele ovih roditelja, ovih majki, i pitala bih vas s kojim biste se vi izazovima suočili da morate u ovakvim uvjetima skrbiti o malom djetetu, možda ne samo jednom, nego više djece, i da pokušavate dojiti u ovakvom okruženju. Kako bi vam bilo, što je ono što biste vi kao majke, odnosno kao roditelji u takvim situacijama trebali? Postoje mnogobrojni faktori koji utječu na dojenje u kriznim situacijama. Neki su kulturološke prirode, na primjer postoje zemlje gdje se vjeruje da zapravo majka prva 2-3 dana dok još traje kolostrum ne bi trebala dojiti, nego se djetetu daju neke druge tekućine. Neke će majke možda rjeđe dojiti dijete jer je tako dobila savjet, pa će onda zapravo
će imati poteškoća u uspostavi ponude i potražnje, odnosno uspostavi dovoljne količine mlijeka koja je potrebna da zadovolji potrebe djeteta. Od izuzetne važnosti mentalno zdravlje majke. U ovakvim uvjetima, znajući iskustva pojedinih žena s kojima smo se imali priliku upoznati, znamo da mnogi od njih zapravo pokazuju neke znakove anksioznosti i depresije zbog vlastitih iskustava koje su proživjeli tijekom, recimo, ako govorimo o izbjeglicama iz Sirije, tijekom proteklih 6 godina sukoba u Siriji, trauma koje su osobno prošli ili proživjeli članovi njihove obitelji. Neke majke i danas zapravo, iako su, ajmo reći, na sigurnom mjestu, i dalje imaju traume i ne spavaju dobro. Zabrinute su oko svoje budućnosti, što je zapravo sljedeće, gdje je neko njihovo sigurno mjesto, kako će se pobrinuti i osigurati perspektivu svoje obitelji. U nekim kulturama interakcija sa djetetom nije uobičajena sa malim djetetom, nego je običaj da se dijete previje, da ga se onako čvrsto zamota, stavi u neku kutiju i to je to. Nema interakcije, zašto se smatra da malom djetetu ne treba ništa više, pa onda zapravo se to dijete onda sporije razvija i sporije će se razviti ta emocionalna privrženost između majke i djeteta. I zbog svih ovih i mnogobrojnih drugih razloga, zapravo od izuzetne važnosti pružiti onda majkama i roditeljima adekvatnu podršku i u dojenju, ali i njihovom roditeljstvu općenito. Općenito, kad govorimo o dojenju, u svijetu su toliko rašireni mitovi, a da ne govorim koji inače vrijede, pa onda i u kriznim situacijama. Ovo su samo neki koje sam ja čula, recimo, u Opatovcu tijekom izbjegličke krize, a to je da su majke u stresu, zbog putovanja, zato što dugo putuju i tako dalje, da ne mogu proizvesti dovoljno mlijeka, da bebama majčino mlijeko nije dovoljno, pa smo često viđali prakse gdje se zapravo isto, kako se distribuirao čaj za odrasle, tako se distribuirao zašećereni čaj za djecu. Zatim, uvjerenje da jednom kad žena prestane dojiti, da ne može nastaviti, da je ono, ako je prestala dojiti, da je to kraj. Da majke koje ne jedu dovoljno ili ne jedu kvalitetno, a mnoge su bile takve tijekom tranzita, da onda njihovo mlijeko nije dovoljno kvalitetno i da onda djetetu je potrebna još mliječna formula da bi popravila i nadoknadila ono što majčino mlijeko nema. Da majka ne može dovoljno proizvesti dovoljno mlijeka za svoje dijete, da stres može pokvariti mlijeko i tako dalje. Puno smo slušali o tom stresu, vi koji ste stručnjaci u području dojenja znate da zapravo stres ne zaustavlja mlijeko. Stres možda otežava let down, da mlijeko je u dojci, ali teže izlazi van i zapravo tim više onda važnije da se majci osigura nekakvo toplo, sigurno mjesto, umirujuće okruženje, podrška da zapravo doji svoje dijete. O pothranjenosti majke, nešto sam spomenula, jako se vjeruje da zapravo pothranjene majke ne mogu dojiti jer nemaju dovoljno mlijeka ili da njihovo mlijeko neće biti dovoljno kvalitetno da zadovolji sve nutritivne potrebe djeteta. To je jedan vrlo rašireni mit, dapače, pothranjene majke mogu vrlo uspješno dojiti. Ova je slika inače majke koja zapravo ima trenutačno 2 djece koja doji, doduše na fotografiji je samo jedno dijete trenutačno, ne dojci i doji. I kao što vidite, iako je majka izrazito mršava, zapravo ima onako prilično ovako na očigled, kako vidimo, zaokruženu bucmasto 2 blizanaca. Ono što će se dogoditi, zapravo tijelo će zapravo funkcionirati tako da će zapravo uzeti od tijela majke sve što je potrebno da zapravo proizvede mlijeko, ali u tom mlijeku neće apsolutno ništa faliti za dijete i ono će biti savršeno i optimalno baš ono što tom djetetu treba. Ono što je važno kad govorimo o pothranjenim majkama, zapravo naravno ne možemo zanemariti da su pothranjene, važno im osigurati također njihovu adekvatnu podršku. Poseban je rizik anemija i nedostatak željeza, odnosno hemoragija je jedan od najčešćih uzroka smrtnosti majci u nerazvijenim zemljama svijeta. Tako da i kad govorimo o pothranjenosti majci, važno im je osigurati adekvatnu podršku. Nešto bih kratko rekla o kontaktu koža na koži, koja je posebno važna u kriznim situacijama, zato što je to intervencija koja može prevenirati hipotermiju.
To je intervencija koja zapravo doprinosi povećanju unosa majčinog mlijeka i trajanja dojenja. Dijete može dobiti, brže dobiva na tjelesnoj težini. Znamo da bolnice, odnosno rodilišta koja prakticiraju kontakt koža na kožu, zapravo da takva djeca se brže otpuštaju, varira od zemlje do zemlje, ali otprilike između čak 3 do 10 dana će dijete koje je imalo redoviti kontakt koža na kožu biti ranije i brže otpušten iz bolnice i smanjuje rizik infekcije. I zapravo bi bilo važno stimulirati kontakt na kožu, odnosno omogućiti uvjete odmah po rođenju djeteta i nastaviti ga prakticirati kad god to majka može. Posebno je važan taj prvi zlatni sat kontakta koža na kožu. Istraživanja pokazuju da dojenje u prvom satu može spriječiti čak do 20% neonatalnih infekcija. A prema zadnjoj studiji koja je objavljena u Lancetu zapravo čak i do 40 utječe na smanjenje smrtnosti neonatalne za čak 45%. A ne treba posebno naglašavati koliko su novorođenčad posebno ranjiva u kriznim situacijama. Sad, koje su opcije za prehranu djece u kriznim situacijama? Naravno da je dojenje najbolja i zapravo jedina sigurna opcija, ali u slučaju da to nije moguće, postoje neke druge opcije prije nego što posegnemo za adaptiranim mlijekom, a to su izdajanje, bilo da se majka izdaja ukoliko iz nekih razloga ne može sama dojiti, ali onda njezino izdojeno mlijeko, bilo da je izdojeno mlijeko neke druge žene. Wet nursing, odnosno, baš sam razgovarala s jednom koji bi bio točan naziv zamjenska dojilja na hrvatskom, znači da žena koja doji svoje dijete da počne dojiti neko tuđe, drugo dijete, zatim banka mlijeka, a relaktacija i tek onda na zadnjem mjestu je zapravo mliječna formula, odnosno zamjensko mlijeko, koje je uvijek rizično i uvijek kao izbor bi trebao biti na zadnjem mjestu. Relaktacija je u kriznim situacijama moguća, no međutim zahtijeva jako intenzivnu podršku majci i zapravo praćenje kako dijete napreduje i nije lako uspostaviti. Naravno zahtijeva isto tako vrlo visoku motivaciju žene da zapravo uspostavi ponovno dojenje. Wet nursing sam već ranije spomenula, ovo je primjer nakon tajfuna Jolanda u Filipinima. Gospođa prva na slikama je pukovnica, zapravo radila za filipinsku vojsku. Bila je vrlo aktivna, vojska obično bude vrlo aktivna i pomaže zapravo uspostavi nekakvih prvih sigurnih mjesta, raščišćavanju cesta i tako dalje. I zapravo je tijekom tajfuna otkrila između ostalog neku djecu koja su ostala bez roditelja, sama je dojila 3 djece. Uz svoje dojenče nastavila je dojiti 3 djece, ovo druga je primjer wet nursinga iz Mijanmara. Ali nešto što se zapravo u Hrvatskoj, pa i u nekim drugim zemljama još uvijek zapravo se dovoljno ne zna o wet nursingu i propituje se da li mlijeko te žene odgovara potrebama tog djeteta, zato što je, ne znam, možda različita dob ili, ne znam, iz različitog podneblja dolaze ili tako dalje. Već sam spomenula da je umjetna prehrana uvijek rizična, zato što nema imunološke zaštite. Djeca kroz majčino mlijeko dobivaju antitijela, dok je adaptirana mliječna formula, zamjensko mlijeko potpuno mrtva. Mliječna formula u prahu nikad nije sterilna, a onda se još rizik povećava jednom kad je kutija otvorena. Mi smo tijekom kriznih situacija često viđali situacije gdje zapravo kad se distribuira mliječna formula, gdje se uopće zapravo ne gleda što piše na uputstvima, pa smo svjedočili situacijama gdje majci ima neku svoju kutiju sa mliječnom formulom i onda je još malo nedostaje i onda dođe neki volonter i onda je utrese samo neki drugi prah, pa smo čak vidjeli zapravo i nešto što nisu bile mliječne formule, nego je bilo obično kravlje mlijeko, ali se pomiješalo sa mliječnim formulama, ili neki proizvodi koji su zapravo bili nešto kao mljeveni keks, ali vrlo usitnjeni u prahu, pa bi se to umiješalo u formulu. A naravno majkama isto kad bi se davala mliječna formula, ne bi im se davalo na jeziku, odnosno sa uputstvima koje ne razumiju, pa zapravo nisu ni znali koji su točno omjeri, kako zapravo pripremiti točno formulu. O čistoći, higijeni da uopće ne govorim, zato što zapravo bočice treba sterilizirati, treba ih oprati, za pripremu formule treba prokuhati vodu, a u kriznim situacijama to su uvjeti koji zapravo nikad nisu ispunjeni. I naravno da onda sve to zapravo dovodi do rizika od bolesti i smrti. I zadnje, nisam spomenula, ali isto važno, a to je da povećava nesigurnost i ovisnost majke i djeteta
umjetnoj prehrani. Stoga bi zapravo odluka da se uvede adaptirana mliječna formula zapravo trebala biti samo nakon stručne procjene da ona doista tom djetetu treba. Samo onoliko dugo koliko djetetu treba. Trebalo bi osigurati stručnu savjetodavnu podršku, naravno potrebne zalihe i redovito kontinuirano pratiti to dijete i ponavljam, trebala bi biti uvijek kao posljedna opcija kada sve druge prethodne nisu dostupne. U kriznim situacijama djeca koja na neki način ovise o adaptiranom mlijeku zahtijevaju brzu identifikaciju, zaštitu i podršku zato što su, kao što smo iz ranijih podataka i slajdova vidjeli, u velikom riziku od bolesti i smrti. Ponovo, znači kriteriji koji bi trebali biti ispunjeni za odluku o uvođenju adaptiranog mlijeka u kriznim situacijama, znači samo nakon procjene, kada sve druge opcije nisu dostupne, kada je majka umrla ili je nedostupna, kada je dijete odbijeno od strane majke. Imamo situacije u nekim zemljama, recimo u Africi, u slučaju vrlo raširenih oblika gender-based violence, gdje je velik broj žena silovan i gdje zapravo onda ne žele žene nastaviti dojiti zbog vlastite psihološke traume. Kada postoje prihvatljivi medicinski razlozi zbog stanja majke ili djeteta, ukoliko je dijete i prije početka krize zapravo ovisilo o adaptiranom mlijeku, naravno uvijek treba onda provjeriti mogućnost relaktacije, te tijekom relaktacije, odnosno u slučaju kombiniranog dojenja, sve do onog trenutka dok se zapravo ne uspostavi, dok se ne omogući da se zapravo onda dijete ponovo vrati na isključivo dojenje. Ako dojenje nije moguće, odnosno mlijeko iz dojke, odnosno ljudsko mlijeko, namjerno ću to tako formulirati, nije dostupno, formula bi trebalo uvesti samo dok se dojenje ne uspostavi, ukoliko je dijete mlađe od 6 mjeseci i ne duže od 12 mjeseci, a mi smo često i u ovoj krizi viđali djecu koja su bila i starija od 12 mjeseci, čak ono sa 2-3 godine koje su i dalje bila na mliječnoj formuli, što je utjecaj s jedne strane marketinga, s druge strane uvjerenje da baš ta mliječna formula ima ono što je potrebno djetetu. Ovo su samo neki faktori koji utječu na optimalnu prehranu djeteta, već sam spomenula neke od njih, ta stalna mobilnost i općenito izazov zapravo skrbiti i dojiti dijete dok si u pokretu, iscrpljenost i stres majke, nedostatak podrške, dehidracija. U kriznim situacijama posebno veliki problem su donacije i nekontrolirane distribucije majčinog mlijeka, pa smo i u Opatovcu viđali čak pakete koji su bili složeni kao za djecu, u kojima bi se našlo nešto malo odjeće, nešto malo pelena, vlažnih maramica i hop, paket mliječne formule, bez zapravo adekvatne procjene da li to djetetu treba. Loša higijena, nedostatak pitke i prokuhane vode, to sam već spomenula, i svi ovi razlozi će zapravo dovesti do toga da se, ukoliko je žena doji, da će vrlo vjerojatno smanjiti broj podoja, da će se smanjiti trajanje podoja, da će dovesti do kombiniranja prehrane i uvođenja nadomjesne kada možda nije potrebno. Nerijetko viđamo situacije kada se zapravo čak i novorođenčad hrane mlijekom koji je zapravo životinjskog porijekla. Znači, djeca mlađa od 6 mjeseci u nedostatku nekog drugog mlijeka daje im se recimo kravlje mlijeko, i poseban je rizik netočna ili rizična priprema formule, već smo spominjali prljave bočice, odnosno kada majka ne poštuje dozu zato što možda ne zna ni čitati ili je na nekom jeziku koji ona ne razumije, pa se onda dodaje previše vode u premalo praha ili obrnuto previše praha u premale vode, i sve to dovodi do bolesti i povećanog rizika od smrti. Samo još jedan podatak o korelaciji između pojavnosti dijareje i donacije mliječne formule, da postotak djece sa proljevom u proteklih 7 dana će biti značajno veći i kod one skupine djece koja su zapravo primila donaciju, za razliku od one djece koja nisu primila donaciju. Stoga je od izuzetne važnosti zapravo osigurati nekakve mehanizme, svaka zemlja bi to trebala imati za sebe, koji bi postavili vrlo jasna pravila oko toga kako se mliječna formula nabavlja, a ona postoje. Ovdje samo navodim izvor gdje onda ako želite možete pronaći više informacija o tome, ali ukratko formula bi uvijek trebalo pokušati nabaviti generičku formulu ako je moguće. Ako nije, onda bi brendirana formula trebala zapravo biti preljepljena. Trebalo bi se uvijek isticati čak i na mliječnoj formuli koliko je zapravo dojenje primarno, odnosno sve prednosti dojenja u odnosu na mliječnu formulu i tako dalje. Trebalo bi biti jasno dostupna uputstva.
iskustva. Ovo su neka pravila o distribuciji mliječne formule koja bi trebala vrijediti u kriznim situacijama. Posebno je opasno distribucija mlijeka u prahu, jer ga roditelji često zamijene za mliječnu formulu. Znači obično mlijeko u prahu, govorimo o kravljem mlijeku u prahu. Kravljeg mlijeka, posebno kad govorimo o najmlađoj djeci mlađe od 6 mjeseci. I postoje cijeli niz pravila i međunarodnih standarda koji zapravo to vrlo detaljno propisuju. Bilo bi dobro kada bi se u svakoj kriznoj situaciji zapravo imenovala jedna organizacija ili nositelj, može biti zapravo i državna ustanova, nije bitno, ali koja bi zapravo nadzirala eventualne donacije koje pristižu i koja bi zapravo napravila jedan plan distribucije, osiguravala zapravo da postoji kontrola. Jer ono što se obično dogodi u krizama, pogotovo velikim krizama, često dođu proizvođači mliječne formule, daju ogromne velike donacije koje se onda netargetirano i nekontrolirano distribuiraju i uzrokuju puno više štete nego koristi. Relabeling, odnosno pravilno označavanje, to znači kad se koristi brendirana formula, da zapravo ona ima na jeziku koji majka razumije sve potrebne informacije. Ovo je samo primjer, recimo, jedne generičke zapravo, ovo u limenci je zapravo ready to use formula, znači ona gotova, sterilna, pripremljena, koja ne zahtijeva nikakvo dodavanje dodatne prokuhane vode, znači dijete može odmah popiti, a koja je zapravo proizvedena specifično za potrebe djece koja su ostala bez roditelja, dojenčadi, nakon potresa u Haitiju. Naravno, kad se distribuira ready to use formula, onda bi zapravo bilo bi dobro, pogotovo recimo u ovakvim situacijama kada su ljudi u pokretu, zapravo distribuirati neki cijeli kit koji bi vrlo jasno dao upute roditelju, počevši od letka, kako ga prakticirati, podbradnika, čašice i tako dalje. Uvijek se u kriznim situacijama savjetuje hranjenje putem čašice, nikako putem bočice, zato što se bočica nema kako oprati. Što se tiče hranjenja pomoću čašice, evo samo primjer, ljudi često, čak i stručnjaci nekad propituju da li se može skroz malu bebu hraniti čašicom. Moguće je i hranjenje čašicom ima svoje prednosti u odnosu na bočicu jer se lakše čisti pere, manji je rizik od proljeva, neće doći do konfuzije bradavica i dijete samo kontrolira koliko će popiti. Ovo je, evo samo na kraju još jedan primjer cup feedinga iz Haitija. I za kraj, ili za početak, s obzirom da je moje izlaganje zapravo bilo uvodno, ponovo bih samo istaknula da pravovremena ispravna intervencija zapravo spašava živote, dojenje spašava živote, sprječava pothranjenost i dugoročno utječe na dobrobit djece, posebno u ove prve 3, jer su one najvažnije. I najbolja priprema za kriznu situaciju je zapravo samopouzdana majka koja je sposobna se brinuti o svom djetetu, odnosno najbolji odgovor na kriznu situaciju je podrška majci. I samo za kraj fotografija majke koja evo uspješno doji unatoč ogromnom kaosu koji se događa oko nje, pored nekakvog velikog mitraljeza u sredini nekog konflikta. Pa evo s tom misli veselimo se nastavku i razmjeni dalje. Hvala vam.